U izboru od 2.500 kandidata nagrade Fonda za kvalitet i talente dobilo je 526 učenika i nastavnika. Jedna od njih je profesorica u osnovnoj školi Pavle Rovinski, Ljiljana Ražnatović, koja ovu nagradu prima drugi put. Priznanje za zasluge postignute radom, upornošću i talentom predstavlja ujedno i otvoreno izražavanje zahvalnosti. A to smo, evo, uspjeli i da osjetimo. Ovo je prilika da i mi, naše ministarstvo prosvjete, nagradimo sa odličan 5 za ideju u vezi sa osnivanjem Fonda za talente. Sa željom da svi zajedno uvijek težimo novim uspjesima, hvala od svih nas. Nagrade su dodjeljivane u 6 kategorija za nastavnike, ali i đake umjetničkih, osnovnih kao i srednjih škola. Prema riječima ministra prosvjete Damira Šehovića, ovo je jedan od načina za unapređenje školstva. Davno je rečeno da um nije sud koji treba ispuniti, već vatra koju treba rasplamsati. Vaša širina duha i blistav um, koje vam je znanje donijelo, bit će iskra koja će rasplamsati vatre narednih generacija. Od vaše iskre razgorjet će se baklja znanja i ostaćete upamćeni kod onih koje će sutra preuzeti. I tako će i vaša pregnuća prevazići jedan životni vijek. I tako ćete vi, iako ste suviše skromni da to u ovom momentu vidite, ostaviti novi trag u vremenu i postati nova svijetla tačka naše slavne hiljadugodišnje istorije. Fond za kvalitet i talente uspostavljen je posljednjom reformom obrazovanja iz 2017. godine, kako bi se razvilo sistemsko godišnje nagrađivanje najboljih nastavnika i đaka, a prošle školske godine dodijeljene su prve nagrade koje u prosjeku iznose 1000 eura.